Nastavljaju se ruski napadi diljem Ukrajine. Sinoć je hipersoničnim raketama rušena Odesa. A žestoke borbe i dalje se vode za čeličanu Azovstal u Mariupolju. Stižu i veće količine vojne pomoći Ukrajini. Tome će pomoći povijesni američki zakon o zajmu koji ubrzava dostavu oružja. Bijela kuća ujedno je Putinov govor na dan pobjede u kojem tvrdi da je ruski napad na Ukrajinu bio preventivan, ocijenila lažnim i apsurdnim. Andrijana Čičak-Božić. Ruska čestitka dana pobjede Odesi. Bio je to napad hipersoničnim raketama. Raketiran je trgovački centar i dva hotela. Jedna osoba je poginula, još petero ljudi je ranjeno. Svega bilo upućeno po Odesi 7 raketa. Dana predprijatelja, radeće predprijatelja na kojem šao radeći proces, pogib jedan čovjek. Ukrajinska zastava i dalje vijori na Azovstalju, no napadi ne prestaju, a Rusi su koncentrirani na rušenje mosta, čime bi se ukrajinskim vojnicima, kojih ima oko 1000, onemogućilo izvlačenje. Iz Čeličane pak stižu vijesti da još ima i civila unutra. Oni civili koji su u zadnjoj etapi izašli iz Azovstalja napokon su stigli na područje pod ukrajinskom kontrolom. Među njima i Alisa, ali sama. Djevojčica je snimljena i u Čeličani, odakle je zajedno s majkom liječnicom izašla u evakuaciji. No majku Rusi nisu pustili iz filtracijskog kampa. Na pitanje što bi htjela biti, kaže. A ću vraću? A će skoliko už godika? Na Harkivskom području gdje su Ukrajinci zaredali vojne uspjehe, Rusija povećava broj vojnika. Ovo to obstrili po nam, da? Da. Вот это дымка, это не туман, это все пороховое попадание. Источная Украина, Донбасс, русский цель, коих за сад тяжко осваивают. Ljudski gubici veliki su na obje strane. Područje koje se razlikuje od urbanog dijela oko Kijeva, što vojno više odgovara Rusima, no Ukrajinci imaju svoju taktiku. Тут достатньо місця. Грузяться ракети сюди, джавеліни, і вперед. Приїжджає 2-3 чоловіка, znešili cilj i na cižeš mašini i ujihali. No žale sa oružja nema dovoljno. Ipak polako stiže. Ovo su američke haubice. Njima su, kako tvrde ukrajinske vlasti, već uništile gotovo cijeli konvoj tenkova. A ovako je kod Harkiva uništen jedan od najmodernijih novih ruskih tenkova T-90M proboj. I to sa švedskim protutenkovskim bacačem granata Karl Gustav. Do bržeg slanja vojne opreme moglo bi doći nakon američkog potpisivanja zakona koji je postojao inače i u Drugom svjetskom ratu. Njegov prijedlog od 40 milijardi dolara pomoći Ukrajini očekuje se dobit će potporu i demokratskih zastupnika.